Iako iskustvo pokazuje da studenti Osječkog sveučilišta Josipa Jure Strossmayera nemaju previše pritužbi, ostaje nejasan uzrok tomu. Nema li doista kršenja njihovih prava ili samo ne znaju da postoji institucija unutar svake sastavnice koja se zove studentski pravobranitelj. Kako bi svojim kolegama približio ovaj pojam, studentski pravobranitelj Akademije za umjetnost i kulturu u Osijeku organizirao je panel raspravu. Da bi se malo osvijestilo studente prvoklasno o samoj ulozi studentskog pravobranitelja tu na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku. I eto da malo popričamo da se opet, kao što sam rekao, digne svijest čisto i o nekim općim pravima i kako se studenti mogu s tim koristiti. Znači li to da studenti nisu svjesni toga? Pa nije, ali na svu sreću to znači da studenti u zadnje vrijeme nisu toliko trebali prava. Imali smo prije godinu i pol jedan incident na akademiji gdje je ipak došlo do jednog eto malo nesporazuma pa je bio i štrajk, no eto putem ovoga se nadamo to malo i olakšati za kasnije naraštaje. Po principu bolje spriječiti nego liječiti, a pritom si uštedjeti i vrijeme i živce. Studentski pravobranitelj prva je osoba kojoj se student treba obratiti ako misle da su mu prava narušena. Studentski pravobranitelj se prvoklasno bavi sa pravima studenata, znači da oni imaju dalje svoje mogućnosti i slobode kako bi rješavali svoje studentske poteškoće. Služi više kao moderator između same akademije i studenata. I tu je za više manje svakakve probleme tog pitanja. Osim što svaka sastavnica ima svog pravobranitelja, ima ga i samo sveučilište. Točnije imaju. Ja sam u principu poveznica između svih pravobranitelja sastavnica i sveučilišta. U principu ako pravobranitelji bilo koje sastavnice imaju nekakav problem koji oni sami ne mogu riješiti, onda se mogu javiti meni. Ali i općenito studenti bilo kojeg fakulteta na našem sveučilištu se mogu izravno meni javiti. Sve upite koje je do sada dobila i za nje je jedna godina obnašanja ove dužnosti uspješno je i riješila, pohvalila se naša sugovornica. Razlog više da joj se studenti obrate je to što sve ostaje između njih. Karakteristika ove funkcije je da se studenti mogu obratiti s povjerenjem nama, da mi te informacije koje dobijemo od studenata ne iznosimo nigdje dalje, jel tako? Ali općenito najviše mi se studenti javljaju recimo za mirovanje obveza, za ispite nekakve na koje se žele žaliti, primjerice ocjenu pa ne znaju kako ostvariti nekakvo pravo i onda ih ja uputim kome se mogu javiti i s kim mogu porazgovarati u vezi toga. Budući da nazovemo ih usluge studentskih pravobranitelja koje im stoje na raspolaganju i ne koriste često, oboje naših sugovornika slažu se da nije teško obnašati ovu funkciju. Na moju sreću ili na tugu, relativno jako malo, iz godine u godinu bude eventualno dvoje do troje slučaja. Meni osobno nije baš zato što sam pravnica i onda je lako te propise razumjeti, ali mislim da možda neki kolege sa nekih drugih fakulteta koji nisu toliko upoznati u zakonodavstvo ne znaju kako čitati pravilno propise, možda bi njima bilo malo teže. Hoće li vama možda u nekoj budućoj karijeri ovo iskustvo dobro doći? Gledate li možda u budućnosti na neku drugu pravobraniteljsku funkciju? Pa ne, za sada ne, ali nikad se ne zna. Važno je napomenuti kako studentski pravobranitelj nije nadležan za pitanja administrativno-tehničke prirode ili za pritužbe studenata koje su vezane uz povećanje broja rokova, dekanskog roka, nabave knjižnog fonda i sl. On nije pravni zastupnik studenata.